Tak čekaj petak, da te opet vidim ja. Nisam ja to pjevao. Ja sam trener Marko Čačić, stručnjak za trening sa elastičnim gumama. Crni pojas za trening, nisam ja crni pojas. Ok, 5 vježbi danas, pošto je petak, da završimo tjedan u dobrom tonu. Koristimo našu standardnu tornado gumu dugu 7 metara, dobro ju usidrite, čvrsto i imamo 5 vježbi. Radimo kružni trening u sistemu padajućih serija, znači svaki krug skinut ćete na svakoj vježbi po jedno ponavljanje. Možete između krugova uzeti odmor, ovisi kakvoj ste kondiciji. Ako ste super fit, probajte sa minimalnim odmorom. Prva vježba koju imamo, znači napnemo gumu, zatresemo, dobijemo valove, radim 2 koraka unatrag, radim se 2 koraka naprijed. To radim 10 ponavljanja, znači 2 koraka naprijed natrag je jedno ponavljanje. Trup, to zadržite uspravno, kor čvrsto, nemojte zadržavati dah i to je prva vježba. Nakon toga Palov pres, imali smo već u prijašnjim videima, ne moram puno objašnjavati. Napnemo gumu, ispružim, vratim natrag. 10 puta jedna strana, nemojte zaboraviti drugu stranu napraviti, čvrsto stražnicu stisnut, čvrsto trbuh i 10 ponavljanja. Nakon toga uzimamo pojas, kliknemo na tornado gumu i uđemo unutra. U pojasu imamo još 3 vježbe. Prva nam je napnemo prvu gumu da osjetimo otpor i imamo jedan skok naprijed, vraćam se u 2 mala skoka natrag. Znači, hop, hopa, jedno ponavljanje i još 9. Koristite ruke, doskočite što veće, čuvajte koljena. Nakon tih 10 ponavljanja idemo s klekovi. Bočno smo, guma nam pruža otpor bočno, a mi želimo zadržati idealnu poziciju skleka, znači ne želim dati gumi da me vuče bočno. Čvrsto trup, stisnut, kor, stražnicu čvrsto, kako bi kukovi bili stabilni, gore izdisaj, dole udisaj. Isto to na drugu stranu, znači nije šala 20 sklekova i zadnja vježba, swing sa gumom koja nam daje otpor usporava na kukove, znači tu ako imate giliju, možete koristiti giliju. Znači tu smo. Deset ponavljanja svaka vježba, idući krug 9, idući krug 8, dok ne dođemo do 1. Eto, trening za petak, ko metak. Latka pokus, nemoj tražiti novu za pjesmu. A vi, svi drugi, ne treba vam nova za prva 2 treninga, pridružite nam se na grupnim treninzima, pratite našu stranicu, lajkajte, šerajte i vidimo se. Bog!